Ovdje se otvara sad jedno novo, vrlo važno pravno pitanje, to je pitanje nadležnosti uopće srbijanskih sudova. Naime, iz ovog spisa je vidljivo da je 2004. godine Vojni sud obustavio postupak protiv gospodina Purde, gospodina Janjića, Maslova i proglasio se nenadležnim, jer su to djela okvalificirana protiv SFRJ, dakle protiv Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije, ako se što ga neko sjeća. Oglasio se nenadležan. Ne znam temeljem čega se onda oglasilo specijalno tužiteljstvo nadležno za progon ili srbijanski sud koji će biti nadležan za pitanje kaznenih djela protiv SFRJ.